хлібота, сілення живота. Krajem avgusta u Kotoru je predstavljen, kako je to navedeno u najavi događaja, najstariji temelj književne kulture i pismenosti na tlu Crne Gore. Lekcionari pontifikal Kotorske biskupije iz 1166. godine. Objašnjeno je da je ovo liturgijsko, vjersko, književno dijelo svjetske, istorijske i kulturne klase ima 404 stranice manuskripta na latinskom i nalazi se u Ruskoj akademiji nauka u Sankt Peterburgu. Kroz višegodišnji rad raščitala ga je, dešifrovala i opskrbila lokalno-istorijskim kontekstom češko-crnogorska naučnica, paleograf i polihistor Lenka Blehova-Čelebić. Pojašnjeno je i da je pored minucioznih komentara naučnica na stotinjak stranica iznijela svoje stavove u pogledu kotorskog katoličkog srednjevjekovlja, te je sačinila spisak kotorskih biskupa za razdoblje od 1166. do 1500. godine, prema kojem je ukupno 37 svještenika koristilo knjigu. Ovom knjigom se, kako je rekao u ime izdavača predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća Zvonimir Deković, kotorski pontifikal nakon 150 godina vratio kući. Ispred Hrvatskog nacionalnog vijeća Crne Gore kao izdavača ovog kototipskog dijela želim da vas još jednom sve srdačno pozdravim i siguran sam da ćete uživati u otkrivanju sadržaja ovog najstarijeg manuskripta na prostoru Crne Gore koji je svojevrsna vremenska, kulturološka i povijesna kapsula kako ju je nazvao u recenziji fra Domagoj Volarević i koja u svojoj nutrini čuva ono što Kotor stavlja uz bok najstarijih europskih kultura. Na samom početku moram se zahvaliti nositeljici ovog projekta, doktorici Lenki Blehović-Čelebić sa suradnicima, koja je za crnogorsku kulturu činala toliko da s pravom možemo nazvati crnogorskom znanstvenom institucijom. O sadržaju ovog manuskriptum ceremonijale, kako su ovaj pontifikal nazivali neki raniji autori, koji je inače dugo čuvan u riznici Kotorske katedrale, gdje mu se krajem 18. stoljeća gubi trag, više će govoriti večerašnji predstavljači, inače priznati znanstvenici iz oblasti paleografije i povijesti liturgije. Prvi spomen nakon nestanka pontifikala iz Kotora zbio se prije više od 150 godina, a prvi zapisi dolaze iz biblioteke Akademije nauka iz ondašnjeg Leningrada u SSR-u, koje je objavila Ljudmila Kiseljeva i njen kolega Murjanov 1970. godine. Nakon toga o pontifikalu je kratko pisao akademik Dušan Sindik, porijeklom iz Tivta, a nakon što je Richard Francis Duke sa univerziteta u Torontu s aspekta liturgijskog pjevanja razdvojio lekcionar od pontifikala i na njemu doktorirao 1984. godine, posljednja je u ovoj knjizi pisala doktorica Manja Radulović-Vulić, poznata crnogorska muzikologinja koja se posebno bavila napjevima lekcionara i pontifikala. Dakle, čini nas posebno ponosnim, mislim da govorim u ime svih koji su radili na ovoj knjizi, da je nakon toliko godina od otkrivanja u današnjem Sankt Petersburgu pripala nama čast da vratimo pontifikal u fototipskom izdanju, dopunjen sa znanstvenim aparatom koji mu pripada u mjesto njegovog nastanka. Kada smo predstavljali Kotorski misal, konstatirali smo da je u južnoj Italiji i južnom dijelu istočne strane Jadrana postojao veći broj benediktinskih samostana, a da su zasigurno oni veći imali i svoje skriptorije, pa čak i više njih. U Kotoru je nedvojbeno postojao benediktinski samostan, a u Boki više njih. Ako znanost potvrdi da je ovaj pontifikal pisan u Kotoru, tada ćemo imati potvrdu da je postojao i skriptori koji se bavio ne samo pisanjem beneventarskih tekstova i knjiga, već i pisanjem liturgijskih napjeva još u starom arhaičnom notnom sustavu. O značaju pontifikala za Crnu Goru govorio je predsjednik Milo Đukanović. Ova knjiga koja je među najstarijim na prostoru Crne Gore svjedoči da je Kotor još u 12. vijeku bio jedan od kulturnih centara ovog dijela Evrope. Imao je sve što i veliki evropski centri. Biskupski ordinarijat, sud i sudstvo, knjižare i snažnu kulturnu razmjenu sa razvijenim svijetom, u određenoj mjeri i međunarodne odnose. Iz svih narednih stoljeća imaju izuzetnu ulogu u afirmaciji naroda sa ovih prostora. Sve što je napisano u pontifikalu 1166. u godini kada je kotorski biskup original prvi put uzeo u ruke, svjedoči o čvrstoj povezanosti Kotora sa najnaprednijim mišljenjima toga doba. Na stranicama ove monografije su i misli utemeljivača engleske književnosti i kulture, Bena
Venerabilisa i Alkuina koji su stvarali u periodu od 7. do 9. vijeka, što bjelodano potvrđuje da je Kotor uvijek išao u korak s vremenom. U leksionaru i pontifikalu vjerno su oslikani najvažniji vjerski, kulturni, pravni i politički trendovi toga vremena. Neprocjenjivo bogatstvo i raznovrsnost materijalnih i nematerijalnih tragova prošlosti koji se nalaze na teritoriji današnje Crne Gore, nesumnjivo su odraz uticaja i prožimanja velikih kultura koje su u Kotoru imale najveće domete i ostvarenje. Ovaj grad je Crnu Goru obogatio i tradicijom multikonfesionalnosti i multietničnosti. Upravo viševjekovno preplitanje različitih uticaja učinilo je naše prostore osobeno multikulturalnom cjelinom, o čemu svjedoče arhitektonski i pisani spomenici, kao što su katedrala Svetog Tripuna i pontifikal Kotorske biskupije. U tom mozaiku različitosti posebno mjesto pripada ovom trajnom ministrantu vjere i duha. Izdanje leksionara i pontifikala Kotorske biskupije iz 1166. svojim značajem nadilazi i Kotor i Crnu Goru i predstavlja izuzetan doprinos i posticaj za dalja naučna istraživanja o našoj istoriji i tradiciji. To će biti veliki izazov za brojne naučne pregaoce iz raznih oblasti. Gospođa Lenka Blehova-Čelebić, čijem interdisciplinarnom znanju, predanosti i posvećenosti možemo zahvaliti za ovo kapitalno dijelo, koje je trajno obogatilo kulturnu riznicu Crne Gore i upotpunilo evropsko kulturno nasljeđe, visoko je podigla naučne standarde i dala posticaj za buduće istraživače naše srednjevjekovne prošlosti. Monsignor Ilija Janjić pojasnio je da su pontifikal koristili kotorski biskupi u posebnim liturgijskim funkcijama, a u 19. vijeku je odnesen iz Kotora u Rusiju iz koje nikada nije vraćen u svom izvornom obliku. Habet sua fata liberi. Drevna izreka koja nam poručuje, knjige imaju svoju vlastitu sudbinu. Ništa manje to ne vrijedi i za naš pontifikal. Njega su minuli stoljećima koristili kotorski biskupi u posebnim liturgijskim funkcijama, a u 19. stoljeću, pod nama nepoznatim okolnostima, odnesen je iz Kotora u Rusiju, u Sankt Petersburg. Iako izvornik nije vraćen u Kotor, njegova vjerna i obogaćena kopija u nakladi Hrvatskog nacionalnog vijeća učinit će ga dostupnim puno širem krugu istraživača nego je to bio slučaj do sada. Pontifikali kao liturgijske knjige uvijek su imali svojevrsnu ekskluzivnost jer nikada nisu bili namijenjeni općoj uporabi niti klerika, niti laika. Tako i ovo izdanje, iako je učinjeno dostupno široj javnosti, opet čuva jednu svoju ekskluzivnost, jer podrazumijeva poznavanje latinskog jezika, katoličke liturgije i teologije, te benevantskog pisma. Crkva je šireći svjetlost evanđelja, zlatnim nitima povezalo cijelu Europu i oblikovalo zapadnu kulturu. A ova je pontifikal svjedočanstvo pripadnosti Kotora i Boke upravo tom zapadnoevropskom civilizacijskom krugu. Ne želeći oduzimati dragocjeno vrijeme, izražavam svoju duboku zahvalnost izdavaču ovoga monumentalnog dijela Hrvatskom narodnom vijeću, kao i svima koji su dali svoj znanstveni doprinos, osobito dr. Blehovoj Čelebić. Predstavljač knjige bio je fra Domagoj Volarević, liturgičar, frater i sveštenik doktor nauka, te predavač na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Knjiga koju večeras predstavljamo zapravo je knjiga kao i svaka druga, na prvi pogled se to tako čini. Knjiga znači koja ima svoj sadržaj, svoj način uporabe i svoje vrijeme, mjesto, odnosno kontekst gdje se je koristila. I to je zapravo ono što vam želim predstaviti. Jer kad to razumijemo, puno ćemo bolje shvatiti što je ova knjiga.
Ako ostanemo samo pri tvrdnji da je to, što jest, vrlo bitan spomenik prošlosti i Crne Gore i Boke, to je točno, nećemo ući dovoljno u dubinu, samo ćemo zagrebati malo po nekakvoj površini. Kad ulazimo u dubinu, potrebno je znači vidjeti što je to lekcionar i pontifikal općenito. Ovdje konkretno, znači, držim se one stare poslovice, qui bene distinguit, bene docet, ko dobro razluči, dobro će poučiti, a dobro će i shvatiti. Zapravo, same riječi pontifikal i lekcionar možda nekome zvuče neobično, nekome mogu postati tako i obične, pogotovo ljudima i u crkvenim službama i ljudima bliskima crkvi. Ali evo konkretno, pontifikal, ovdje, barem u hrvatskom jeziku, budući sam iz Splita, nećete mi zamjeriti, ne znam sad kako to bi se ovdje u Crnoj Gori reklo, ali dobro, pridjevska je imenica. Onaj koji nešto što pripada pontifexu. A pontifex je, barem u latinskoj crkvi, u rimskoj crkvi, u zapadnim liturgijama, zapravo biskup. To je uobičajeni naziv tamo negdje od visokog srednjega vijeka za biskupa, naziv preuzet od još starih Rimljana, od njihove poganštine. Lekcionar od lego legere, lekcio, čitanje, čitati, čitanje, knjiga, čitanje. Znači, to je knjiga čitanja i jedan dio knjige koji se odnosi na biskupa, na ono što biskup čini. I ovdje manjim slovima između je napisano da je to knjiga rimske liturgije koju koristi baš biskup. To je prvotno značenje pontifikala kojemu je pridodan i lekcionar. I kad kažem liturgijska knjiga, to znači da je knjiga kojoj je njen osnovni kontekst, njen životni prostor upravo liturgija, u ovome slučaju rimska liturgija. Jer iako ovdje u ovim prostorima, evo i gospodin Zvonko je spomenuo da je ovdje i suživot, spomenuo je i njegova ekscelencija predsjednik, susret različitih kultura, znači, pitanje suživota rimske i bizantske liturgije, postoji znači rimska liturgija zapadna, evo ovdje imamo sliku iz bizantske liturgije istočna, neki krivo čak kažu, nemojte mi zamjeriti da nekoga ispravljam, pravoslavna i katolička, ne postoji pravoslavna i katolička liturgija, postoji rimska, postoji bizantska, postoji ambrozijanska, postoji sirijska i tako dalje. Sad možemo o tom ići, ali nije to cilj. Liturgijska knjiga, to je njen osnovni kontekst. I kad gledate sve liturgijske knjige koje postoje na svijetu, zapravo svaka od njih odiše liturgijom. Mogu odmah reći da je ovaj pontifikal jedan čak koliko sam ja uspio istražiti od starijih. Pontifikali su među liturgijskim knjigama inače lošije istraženi, zapravo lošije manje istraženi, za razliku od sakramentara i nekih drugih knjiga, ali je vrlo zanimljivo da je ovaj pontifikal definitivno jedan od starijih i europskih. Stariji od njega jedino rimsko-germanski čuveni pontifikal koji je baza ovome, a recimo usput spomenut ću čuveni pontifikal Viljama Duranda iz Francuske, dosta je mlađi od ovoga našega. Tako da ovo je itekako vrlo jedna knjiga. Lekcionar, s druge strane, je vrlo jednostavno, knjiga čitanja. Zapravo imamo ekstrakte, dijelove Svetog pisma sa elementima liturgijske godine. I za svaki dan poseban u liturgijskoj godini imamo određena čitanja Svetog pisma. Naravno, isto se radilo o pojednostavnjenju liturgijskog slavlja, da ne bi morali nositi za sobom puno knjiga i Sveto pismo, i sakramenta, i ordines i mnoge. Uzmimo od svega onoga što nam je nekako najpotrebnije i dobivamo jednu manju kompilaciju, kao što mi danas često radimo. Bogu hvala, danas to, evo, preko računala ide to puno brže. Ovo je jedan zalog za budućnost, evo, i zahvaljujem i čestitam profesorici Lenki na ovome podvigu, jer znam i sam radim po arhivima koliko ovo mukotrpan posao, ali ovo nas može samo nekako poticati da dalje istražujemo, pa možda dođemo, ne možda, nego i sigurno ćemo doći do nekih novih otkrića. Rekoh, da li je postojao skriptorij u Kotoru, to je jedan od izazova koji bi se mogao riješiti možda i nekim novim otkrićima. A nije, vjerujte mi, isključeno je da se nađe još pokoji rukopis baš kotorski. Evo još jedna digresija, pa ću sa tim završiti. Prije 3 godine, sasvim slučajno u Splitskom katedralnom arhivu i biblioteci, našli smo jedan slučajno zagubljeni rukopis. Ispostavilo se da je to jedan brevijar, časoslov, iz 13. i 14. stoljeća, potpuno bio zaboravljen i slučajno se otkrije. Što nije znači isključeno, se može dogoditi bilo ovdje, bilo u nekoj drugoj biblioteci da se otkrije nešto kotorsko, nešto vezano uz Kotor, što će nam ne samo proširiti vidike, nego donijeti itekako mnoge druge odgovore. U tom nekakvome duhu želim da ovaj rad bude ne samo znači osvrtanje na nekakvu tradiciju i baštinu, nego da nam bude, evo sad, na ponos i jedan putokaz za u budućnost. Hvala lijepo.
Autorka, češko-crnogorska naučnica, paleograf i polihistor Zdenka Blehova-Čelević, svoj prvi doktorat iz klasične filologije stekla je na Univerzitetu u Pragu, a drugi iz istorije na Univerzitetu u Novom Sadu. Javnosti je poznata po monografijama Žene srednjevjekovnog Kotora, Hrišćanstvo u Boki 1200-1500 i Kotorskom misalu. Gospodin fra Bolarević je već objasnio šta je pontifikal i šta je lekcionar. Vi ćete se sjetiti da smo prošle godine promovisali također izdanje misala. Misal, pontifikal i lekcionar su liturgijske knjige Katoličke crkve. Danas postoji praksa u Katoličkoj crkvi da je propisan ujednačeni oblik ovih crkvenih knjiga, jer za Katoličku crkvu je tipično da je ona univerzalna, znači u svakom dijelu svijeta se služi manje više istim liturgijskim knjigama. Ali u starijim vremenima nije bilo tako. Zapravo je velika draž ovih starih rukopisa što u njih ima odstupanja od neke ujednačene prakse, jednostavno zato što je svaka dijeceza slavila drugog sveca, zato se u našem pontifikalu u propovjedima pominje recimo Sveti Tripun, dok bi u Dubrovniku u srednjovjekovnom rukopisu bio stavljen naglasak na Svetog Blaža. Znači, ta odstupanja i brojna dopisivanja u tim rukopisima nam govore o posebnostima koje su postojale u tim starim diecezama, dok još nije došlo do univerzalnog i ujednačenog proglašenja zvaničnog misala, lekcionara i pontifikala. Ovaj rukopis također ima mnogo zanimljivosti. Ne samo prva tako kažem, misterija je kako je moguće da su te dvije knjige sašivene u jedan rukopis. Pontifikal je, kao što je rekao moj predgovornik, bio knjiga koju je koristio biskup. U krajnjem slučaju, ako bi biskup bio odsutan, taj pontifikal je koristio njegov zamjenik, vikar, vicarius in spiritualibus, koji je vršio sve te procedure koje su bile zaduženje biskupa. Također je za ovu knjigu tipično i interesantno da je to knjiga puna palimpsesta. Palimpsest je, pošto je pergamin bio jako skup, ako se željelo dodati nešto novo i nije bilo više mjesta, tada se stari tekst na pergaminu izgrebao i preko njega se pisao novi tekst. U pontifikalu ima jako puno tih palimpsesta i vidi se da je to knjiga koja je vjerovatno naručena za priliku osvještavanje katedrale Svetog Tripuna 1266. Ali u toku generacija i stoljeća je taj pontifikal dorađivan i prerađivan. Knjiga, ovaj rukopis koji je sašiven od dvije cjeline, sadrži međutim još dalje dvije cjeline. Zato je taj rukopis toliko interesantan što ima jako puno slojeva. Sve ovo čini taj pontifikal jednom vrlo interesantnom knjigom. Ja sam se potrudila da kad je već ova knjiga u pitanju, ona nije knjiga puta misala gdje možete da dodate komentare, ali ti komentari, pošto se radi o jednom protokolu za bogoslužbu, tako da kažem, ne mogu biti preopširni. Međutim, ovdje u pontifikalu sam se potrudila da približim čitaocu
ili korisniku ovu lijepotu, ove vrijedne knjige i sve informacije koje ona sadrži. Današnji čitalac po pravilu ne zna latinski ili ga ne zna dobro, ali ja sam se potrudila da kako u uvodu, tako i u komentarima skrenem pažnju na one zanimljivosti koje taj pontifikal i lekcionar koji sadrže i da skrenem pažnju tako će i na one prepisane povelje i statutarne odredbe. Ova knjiga ima i posebnu posvetu. Na kraju bih voljela da istaknem jednu naučno nebitnu, ali za mene jako važnu činjenicu. Ova knjiga je posvećena Don Antonu Belanu, koji je bio saradnik kad sam još pisala knjigu Hrišćanstvo u Boki 1200. do 1500. Koji mi je u životu dao mnogo dobrih savjeta, mnogo i zamjerki i primjedbi, jer je takva bila narav i koji nam, vjerujem, svima veoma nedostaje, jer bez Don Dončija Kotor više nije isti. Zahvaljujem se za pažnju.